Ja sam Krešimir Dvorski, direktor tvrtke Sustav javnih bicikala koja upravlja sustavom javnih bicikala u Zagrebu, Šibeniku, Gospiću, Karlovcu i od sutra u Slavonskom Brodu. Na bavljenje ovim poslom odlučio sam se 2012. kad sam sreo svog sadašnjeg partnera u projektu Antu Gustina. Skužili smo da smo kompatibilni u toj priči, da jedan drugog nadopunjujemo i da ćemo svojim znanjima, vještinama, kontaktima zajedno uspjeti progurati ovaj projekt da vidi svjetlo dana. Da bi realizirali svoju ideju potrebno je prije svega znanje, strast i želja za uspjehom, odnosno realizacijom te ideje. Motivirani smo željom da projekt uspije, da napravimo nešto dobro, da ostavimo neki trag iza sebe. Novac je u ovom projektu tek 5. i 6. po redu driver. Prije svega su ta želja da se napravi projekt od javnog interesa, da se proširi mreža stanica, da se ovaj sustav javnih bicikala integrira sa postojećim dionicima u javnom prijevozu. Često put sam sebe uhvatam u situaciji kad forsiram neke projekte, neke dnevne zadatke da se odrade što brže. Dogodi se nekakav fail i na kraju ispadne da kad pustim to 2-3 dana da odleže da se stvari riješe same od sebe. Prije sam imao užasnu tremu, imao sam čak napade panike kad sam trebao stati na stage. Sad još uvijek samo je to manje izraženo, pred manjim grupama ljudi ne toliko, ali recimo ne volim kad je sve onako svjetla reflektora, stage od 2 metra, 2 velika video zida i 500 ljudi u dvorani i to moram priznati da malo gutam knedle još uvijek. Idem na konferenciju.